U ovom smo blagdanskom ozračju još uvijek, mnogi možda još razmišljaju što pokloniti svojim najdražima, posebno djeci, pa je nerijetko kome možda pala na um i jedna genijalna ideja pokloniti kućnog ljubimca. No da pas nije baš igračka za podborić, razgovaramo danas s našom Rino Manić, instruktoricom za odgoj i obuku pasa, te članicom stručnog tima Ridoga, koje ćemo prije svega poželjeti dobar dan. Dobar dan. Rina, jesam li u pravu? Jesi. U najkraćim crtama. Biti vlasnik psa znači ne baš možda tako započeti taj dugačak suživot. Prvenstveno, biti vlasnik psa je veliki zadatak. Poneprije živjeti sa psom znači živjeti sa jedinkom jedne skroz druge vrste, čija je priroda po mnogo čemu drugačija od naše, koja naravno ima nekakve svoje potrebe i koju upravo mi moramo pripremiti za život u ljudskoj zajednici, a da bi sve to uspjeli, trebamo se i prije nabavke psa kvalitetno informirati i upoznati sa time kakva je pa životinja i kako se sa tom životinjom naravno treba živjeti. Eto, ja ovom prilikom moram reći da u svojoj praksi zaista prečesto upravo iz ustiju vlasnika pasa čujem joj da smo barem znali sve ovo što danas znamo prije nego smo nabavili psa, a neki čak i kažu da smo znali što nas sve čeka, vjerovatno ne bi niti nabavili psa. No, ako se dobro informiramo, taj suživot može biti itekako lijep, no moraju prije svega biti zadovoljeni nekakvi uvjeti. Što u onim najkraćim crtama zahtijeva zapravo držanje psa kao kućnog ljubimca? Pa imati psa uz financijska sredstva i sigura nekakav adekvatan prostor za život, s čime su ljudi vrlo često upoznati, međutim u sve to zahtijeva zaista puno vremena, isto tako puno odricanja i zaista neću pretjerati ako kažem mijenjanja nekakvih svojih životnih navika. Počeli smo ovu priču s ovim poklanjanjem, da li uopće nekome mudro, da li je nekome onako zgodno pokloniti psa, je li to nekakav poklon baš kao knjiga ili ne znam, dobar film na DVD-u? Pa sve ovo što sam malo prije rekla vodi ka tome da nabaviti i imati psa zahtijeva od samih budućih vlasnika da samostalno razmisle i odluče da li pod broj 1 žele imati psa i pod broj 2 da li mogu imati psa. Eto, bez obzira što je, ja vjerujem, neopisiv trenutak vidjeti kad netko ugleda psića ispod bora, savjetovala bih da se ta zaista velika odluka i sve kasnije obaveze ipak prepuste na izbor pojedincu, jer posljedice nekakvih nepromišljenih odluka ili nabavke psa mogu biti i vrlo često jesu vrlo loše. Govorili smo o djeci, je li djeci uputno poklanjati psa? Pa ja ću vrlo otvoreno reći da dijete zapravo prvenstveno nije biološki spremno biti vlasnik psa i brinuti se o drugom biću. Zaista bi trebali pustiti djeci da su djeca, jela ne im prebacivati nekakvu odgovornost za neko drugo biće. Odrastanje djeteta od psa ima cijeli niz nekakvih prekrasnih strana, međutim roditelji su ti koji se trebaju odlučiti imati psa u trenutku kada se oni mogu brinuti o njemu, a ne psa nabaviti sa idejom da će se dijete brinuti o psu. U svakom slučaju roditelji su ti koji u startu moraju biti svjesni da će na kraju krajeva to biti isključivo zapravo njihova obaveza i odgovornost. Tako je, tako no evo je. Za sve one koje nismo na neki način uspjeli razuvjeriti, što ako smo ipak odlučili nabaviti psa na takav način? Mnogi kažu da je to doista najljepši poklon koje dijete može poželjeti. Pa vrijeme blagdana je vrijeme kada smo vrlo često zaokupljeni mnogim drugim stvarima i možda je bolje te nekakve prve trenutke kad pas dođe u novi dom vlasnika odgoditi ipak za neko mirnije vrijeme kada se možemo u potpunosti usmjeriti na tu brigu o psu, a dijete to eto možemo nagovijestiti budući dolazak psa, ako smo se već tako odlučili, možda nekakvom knjigom o psima ili čak, to sam negdje bila pročitala, meni je genijalna ideja, možda psećom ogrlicom ili povodnikom, pa da dijete zna šta dolazi i šta ga čeka. Apsolutno potpisujem sve što si rekla, Rina, hvala ti lijepa i danas na ovim informacijama. Za mnoge nadam se da će biti korisno u smislu da će ipak razmisli dva puta ukoliko su razmišljali o ovoj varijanti. Hvala ti lijepa, mi se čujemo kroz tjedan dana. Hvala vama.